Koliko je. Da. Da, rublje, stavila sam nam čarape, gaće i to zajedno da se pere, ću pomiješati. Ako, ali ako će on to uopšte da uzime, ja nisam sigurna. Hoće, to hoće. Misliš? Još kako sam se danas depilirala. Kako? Ovako sam sjela. Vidjela sam te, da. I ovako. Imam stvari presne. A kako si vidjela? A? Nisam. Jebi ga, samo sam se stranila. Pa i ja bi. A što da radim? Ne znam šta drugo. Ovo sam izlačila. Vi? Ne, super se. Super se, ali samo dvije. Koreja? Ne. Joj, kad izađemo na televiziji. Ovo će biti show. Ja u grudnjaku. Ali ja u grudnjaku. Da. O, Ali nesvjesno se opustiš, majke. Nesvjesno? Ja. o moj ormarić dole. Ispod kreveta? Ne ispod kreveta, odmah onaj dole. Ja se nesvjesno skroz upustim. Ja isto sam se shvatila jednom kako sam pomagala ovu Branetu sam pomagala oko stvari. Ej, čovječ. Uspijeva. A gdje uspjeva? Polođi kod autobuske. Dobro, te viš, ti si orijentiran po Beogradu, ti znaš sve, ja ne znam ništa. Najbolje je kad ko objašnjava, veli to je tuj, a luče sluša, pistoma da luče dalje 200 metri. Koju pičku matrom ja to, ko da je on iz Surdulice. Uvijek smarlo oko zgrepa, obožavam grep, ali ima u bijelu koru i onda ako ne skineš to složen kurac, brate. Ko da ne mogu da ga jem, užas, brate. Ti ko da je on iz Surdulice u pizdu. A bukvalno dade 200 metri. Ne, nije 200, ali... 100 metri zračne linije. Pa živiš? Dobro. Pa on tu živi, jebote Isus. Kaj ti znaš iz Berana? Dođi, Mikić. Idi kod Crnogorca stvari, kod svog... Kod svog... Ma ne, izabranika. Samo se tati obrati. Tata će to rešiti. Kako ti lepo stoji ta majica, ne znam kako ću ti uzeti nazad. Nikako. Nemoj pokrivati od duva. Nemoj se šaliti nikad. Evo ono, na kraju ću ostati u jednoj majici, brate. Ovi pola mi veliki brat uzeo, pola će ukućeni. Brate, ići ću go, brate. Gol najbolje, piću. Najbolje da svi idemo goli jebeni se. Ali nemaš problema s pranjem. Nije, sad suza. Nisi jebati. Kad smo prali kosu? Gol. Kad smo prali kosu? Jutros, brate. Moramo dva. Ti moramo dva. Evo, vjerujem mi da unutra nisu. Zaposlenika da nam titraju jaja ujtra jebiga. Pa znaš koji fazon? Zašto ide na dole vlaga, pa gledaš ovako po dole ono? Evo ovdje. Aubix. Aubix. Ne možemo nazvati. Hoće se odazivat na ime Aubix. Nije, normalno. Ne voliš da te zovu tako? Nije, ne voli, nego ne znaš šta znači, brate, to ga nervira, verovatno. A možda sam pička na neki tamo.